Mi smo ovdje u ime Grupe nezavisnih građana Valter, zapravo u ime svih građana grada Pule i građana ove zemlje, koji žele jednu pravednu državu i vladavinu prava. Upravo jučer, na primjeru uhićenja, šestoro naših građana, aktivista, ova pravna država izgleda da se ruši. Razlog kojim su ih priveli, nakon što su kao i svakoga dana protestirali, znači čuvali gradilište Valkane, od danjih radova dok se ne završi spor između grada Pule i Republike Hrvatske, dakle priveli su ih povodom jedne žice koja je odvezana na ogradi i zadržali ih u pritvoru čitavu noć, znači 24-satni pritvor, što smatramo jako, jako neprimjerenim i zastrašivanjem, vrlo očitim zastrašivanjem građana, pokušavanjem da razbiju bilo kakav aktivistički otpor krupnom kapitalu koji se ovdje u Puli nemilice nam kosi zapravo našu obalu i diljem cijele naše Istre. I zgroženi smo, apsolutno, i u nevjerici da su na taj način postupili, da je izdan takav neki nalog i da sad postoji mogućnost da ih se privede tu na državno odvjetništvo radi jedne štete na jedne žice za koju zapravo ne znamo da li imaju nekakve dokaze. Mi vas pozdravljamo kao odvjetnički tim gospođe Lidije Udovički. Jučer smo obaviješteni da je gospođa Udovički pritvorena, da je oduzeta sloboda zajedno sa još 5 aktivista. Naravno da smo u nevjerici došli u Pulu vidjeti što se događa. Ostali smo noćas do 1 ujutro na ispitivanju sa našim aktivistima i sa gospođom Udovički. Ne vjerujemo, evo, još uvijek da se događa i pravno i ljudski i sa više aspekata, znači i sa aspekata udruga civilnog društva i sa aspekata čiste ljudskosti, da se događa da se bez ikakve pravne osnove ljudi zadržavaju, da im se oduzima sloboda. Ja vam mogu govoriti sa aspekta povrede ustavnih konvencijskih prava koje su ovdje zgroženo ugrožena ljudima, tako da još uvijek smo pod dojmom razgovora i ispitivanja, nema apsolutno s naših stajališta nikakve osnove, radi se o sporovima koji su sa civilnog prava prenesena, nažalost, u borbu preko institucija. Svi znate što se događa, postoji spor vlasnički na tom zemljištu između Republike Hrvatske i grada Pule. Pokrenuti su mnogi sudski postupci civilnog prava, pokrenuta je privremena mjera, dakle nije bilo nikakvog razloga da se policija uključuje bez ikakve osnove i nažalost iz jedinog poriva da se aktiviste makne sa zemljišta sa svojom represijom. Dakle, nadamo se da će ovo skandalozno ponašanje se zaustaviti i evo kolega će vam još par rečenice iz područja kaznenog prava reći. Dobar dan svima. Dakle, kao što je kolegica rekla jučer i kao što sam vjerojatno upoznati, šestero aktivista jučer je uhićeno u jutarnjim satima. Zadržani su cijeli dan jučer u policijskoj postaji, te su u kasnim večernim satima ispitani u svojstvu osumnjičenika. Svi osumnjičeni su iznosili obranu, te očekujemo sada predaju njihovu pritvorskom nadzorniku, nakon čega iščekujemo daljnju odluku, dakle, da će biti pušteni na slobodu.